Veliko mi je zadovoljstvo da smo danas u Omišu, upravo na spajanju ovoga mosta Cetina, mostu Cetina iznad Cetine, ovdje u Omišu, dakle nova dionica obilaznice Omiša, dio buduće ceste D8, projekt vrijedan 23 milijuna eura. Htio bih zahvaliti ovdje prije svega Ministarstvu prometa, mom kolegi Butkoviću, Hrvatskim cestama, gospodinu Škoriću, Štrabagu, koji je bio izvođač radova na tunelu Komorjak ovdje iza nas, i italijanskoj kompaniji Majek, koja je specijalist za ovakve čelične konstrukcije mostova na kojim se danas nalazimo. Ovo je dobra vijest, naravno, za Omiš, ali i za cijelu Dalmaciju, za Splitsko-dalmatinsku županiju. Prema informacijama kolega iz Hrvatskih cesta, vjerujemo da će obilaznica biti dovršena kroz nekoliko mjeseci, dakle tijekom jeseni, i da će se nakon toga moći voziti ovim mostom prema cesti D70 koja ide uz Cetinu prema sjeveru. Kasnije ovaj dio koji je ključna prometnica za Split i za rasterećenje prometa, osobito tijekom ljetnih mjeseci, a to je dionica Solin, Split, Stobreč, Dugi Rat, Omiš, bit će nastavljena, investicije idu dalje, cijeli projekt je vrijedan oko 320 milijuna eura i izgradnjom te brze ceste rasteretit će se naravno magistrala Jadranska na ovom dijelu gdje se kod Stobreča po strani pa i Omiša u ljetnim mjesecima stvaraju velike gužve. Dakle, još jedan doprinos investicijama u cestovnu infrastrukturu u Republici Hrvatskoj. Evo, čestitam svima i mislim da je ovo sjajan dan za Omiš prije svega, ali i za sve ovdje. Čestitam županu i gradonačelniku i svima koji su dali potporu ovom projektu.